Recimo kad odeš negdje sa strane i vidiš grad kako izgleda, doslovno, kad uđeš u njega, to je toliko intenzivno, toliko je jako. Te sile međusobnih ljudi, tramvaja, strojeva, svega je izrazito moćno. I ako nemaš sustav otpuštanja toga svega ili opuštanja, taj stres se akumulira kroz period vremena, aktivira tvoj živčani sustav koji je više u smjeru za nekakvu sigurnost.